Dobar dan, moje ime je Ivan Hrstić, pozdravljam vas u nastavku Studija uživo. Protekli tjedan je bio turbulentan, no ni ovaj ne obećava da će zaostajati za njim. U studiju pozdravljam svoje goste koji imaju sasvim sigurno mnogo reći o ovim događanjima proteklih nekoliko dana, pa možda i kuda sve to vodi. Pozdravljam Ankicu Mamić, stručnjakinju za odnose s javnošću, i Igora Peternela, potpredsjednika Hrvatskog helsinškog odbora. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Čini se da ovaj incident koji se dogodio neće ostati tako ograničenog dosega. Evo, za večeras su zakazani prosvjedi ispred središnjice HDZ-a. Je li to pravo mjesto na kojem bi se trebali održati prosvjedi? Pa HDZ vodi vladu, prema tome sasvim je razumljivo da onaj ko želi prosvjedovati smatrajući da vlada nije učinila nešto adekvatno, a uvažavajući zabranu prosvjeda na Markovom trgu i zbog hitnoće organiziranja prosvjeda, ide prosvjedovati pred sjedište vladajuće stranke. Tako da samo mjesto nije ni po čemu sporno. Prosvjedi da ili ne, razlozi za prosvjede ili ne, mislim da je vlada jasno osudila incident, da je vlada promptno reagirala, rekli su da... Neki kažu nedovoljno. Nedovoljno angažirano, nedovoljno uvjerljivo. Stoje li takve primjedbe? Pa ja mislim što je da trebalo uopće reći? Što je bilo moguće? Da, ja mislim da ne. Mislim, u takvoj jednoj ad hoc situaciji nemate što napraviti nego osuditi nasilje. Sada vlada treba pokazati, odnosno prije svega ministar unutarnjih poslova, treba pokazati da on sad radi svoj posao dobro. Ministar je doduše iz Mosta, vidite, to je taj jedan detalj. Vi, ako se ja dobro sjećam, danas je bilo oko toga i neke rasprave na društvenim mrežama. Mi smo imali jedan veliki incident koji nikada nije pravno sankcioniran, to je bila svastika na Poljudu, koja je isto bila pod ingerencijom doduše tada bivšeg ministra policije. Mi očekujemo da policija ovdje napravi svoj posao. Za Hrvatsku je neprihvatljivo da se misli da je to zemlja u kojoj se samo zbog toga što je neko različit mora trpiti nasilje od većine, i ja mislim da je aktivna osuda i najbolja osuda će zapravo biti pravomoćna presuda onima koji su to učinili. Naravno, bilo bi možda pretjerano tražiti da rezultati se pokažu u manje od 24 sata, koliko je pravilno usmjeren gnjev javnosti i oni koji su sudjelovali na tom događanju i oni koji organiziraju prosvjed. Pa svakako bih potpisao sve što je gospođa Mamić rekla, slažem se u potpunosti, rekla je zapravo sve što sam i ja mislio reći o tom incidentu. Ali ima još pitanje. Užasno je bitno da se jednostavno pokaže ministarstvo kao drugačije ministarstvo, ovo ministarstvo sa gospodinom Orepićem, da se riješi taj problem za razliku od one svastike koja se nije nikada riješila i vjerojatno se i neće riješiti. Ali niko nije prosvjedao u tom trenutku pred vladom, pa tu je problem. Središnjicom SDP-a zbog svastike na Poljudu. Nije niko prosvjedovao, a sad se prosvjeduje. Evo vidite, to sad svako može od nas uzeti svoje zaključke. Međutim, činjenica da ti ljudi imaju pravo prosvjedovati, oni imaju pravo ukazivati na probleme koji se događaju. To će vjerojatno, ja se nadam, mirnim putem večeras učiniti, a na državi je da to što prije riješi i da vidimo tko iza toga stoji, zašto stoji i s kojim motivima. Sve upućuje na nekakav zločin iz mržnje, no u ovom trenutku ipak nemamo relevantne informacije da bismo bilo što ustvrdili. Dapače, taj događaj, taj parti uopće nije bio najavljen kao LGBTQ parti, nego bio najavljen kao trenerka partije. Ali potpuno neovisno o tome. Dakle, niko nema pravo činiti nasilje nad bilo kime u državi. Pogotovo što je to vrlo opasno. Nije tamo bilo dovoljno nužnih izlaza, to je moglo jako ružno završiti. Neovisno. Dakle, neovisno. Svako nasilje je najbolje sankcionirati odmah u njegovom začetku. No ovdje se na neki način insinuira da neko tolerira nasilje i da se prema njemu treba usmjeriti bijes javnosti. Stoji li tako nešto? Pa dobro, ok, sada u trećoj možete ići tako zaključiti, ako ste baš maliciozni. Ja mogu razumjeti da postoje vrlo osjetljivi ljudi, svi mi imamo različite pragove osjetljivosti, neki se za svoja prava krenu boriti odmah, neki zato malo dulje čekaju, neki
puštaju vjerujući državi da će ona to učiniti za njih. Dakle, svi smo različiti. Znate, kad bi se stvari dovele do apsurda, u Hrvatskoj bi se svaki dan moglo za nešto prosvjedovati. Ja bi recimo prosvjedovala zato jer investicije ne idu kako bi trebale, da nam raste BDP, pa da onda imamo više novaca za sva manjinska prava, na primjer. Dakle, ja razumijem da ljudi imaju potrebu prosvjedovati, ako oni misle da se ne čini dovoljno, možda oni imaju informacije koje opća javnost nema. Dakle, ja ne znam da li je ministarstvo poduzelo sve što je trebalo poduzeti, ja se nadam da jeste. Niko nema relevantne informacije o tome da bi mogao uopće procijeniti u ovako kratkom razdoblju jesu li oni napravili sve što su trebali ili ne. Pa dobro, okej, ajde, možemo biti Očito je da se po automatizmu usmjerava bijes prema određenom cilju, da je zapravo unaprijed nekome bilo jasno kud treba taj bijes usmjeriti. Apsolutno, ja se s tim slažem. Ja ne vidim niti jedan jedini relevantan razlog, to jest ikakav povod da bi netko sumnjao da se zbog bilo kojeg razloga ne želi ovakav jedan ružan incident sankcionirati i utvrditi počinitelja. Ja ne vidim ništa što bi upućivalo na tako nešto. Dakle, vi imate ovdje zapravo u aktivističke udruge. LBGT zajednica u Hrvatskoj je izrazito, rekla bih, aktivistička. Oni uvijek izlaze vrlo oštro, vrlo javno i vrlo otvoreno štititi svoja prava. Zbog njihove povijesti ja to mogu i razumjeti. Znate, ljudi koji su često puta bili obespravljeni. Htjela sam time zaključiti. Dakle, neki koji su se opekli boje se i hladnog štednjaka. U tom smislu ja to razumijem. Ja se nadam da će to našu vladu motivirati, odnosno Ministarstvo unutarnjih poslova, da svoj dio posla odradi čim prije kako bi ostale državne ustanove mogle svoj posao odraditi čim prije. Ono što sam zapravo htio pitati jest moj dojam da se ne radi samo o onoj opravdanoj reakciji, bijesu i nezadovoljstvu i borbi za vlastite interese, što je posve prirodno u ovakvoj situaciji, nego da postoje ipak oni koji kanaliziraju taj bijes u dnevno-političke svrhe. Postoji li to ili ne? Pa gledajte, možete to na taj način gledati, možete to gledati i na jedan drugi način. Znate, gospođa Mamić dolazi iz PR-a, zna da je PR sve. Naravno da će te udruge sad to iskoristiti i da malo potenciraju svoje probleme, da se sad organizira jedan gay pride, da se to i da se malo ide prema vladi koja možda im ne odgovara i tako. Sa govoricom SDP-a otvoreno poziva ljude da iziđu ispred središnjice HDZ-a i prosvjeduju. Uvijek se takve stvari koriste za političke svrhe. Dakle, je li to zloporaba ili nije? Pa mislim zloporaba. Oni imaju pravo prosvjed, ovo je jedan pod navodnicima krasan, grozan, ali to je jedan povod koji je opravdano se može iskoristiti za malo jednostavno politike. U trenutku kad se glasovalo o ministru Barišiću i nepovjerenju njemu u Saboru, već je bila izbila nova afera u vezi bivšeg predstojnika ureda Zorana Milanovića i zapravo je glasanje palo u drugi plan. U trenutku kad je bilo glasanje, neki su nam čak zamjerili zašto nismo to glasanje saborsko prenosili, nego smo prenosili događaje u vezi Tomislava Sauche. Neki su čak smatrali da je u zgodnom trenutku državno tužiteljstvo izišlo s tim da bi na neki način skrenulo pažnju s jednog događaja na drugi. Tako u ovom trenutku neko kaže s ovim se preusmjerava pažnja s ovoga Sauche ponovno na HDZ. Postoje li takve igre? Je li to samo nekakva klasična paranoja ili ima nekakve vatre iza toga dima? Pa sigurno ima. Dakle, povijest politike je povijest spina. Prije nego što sam došla u ovu emisiju sa jednom vašom kolegicom sam vodila raspravu na Facebooku koja je pitala zašto kako PR stručnjaci imaju legitimitet javno zastupati stavove i braniti ili raspravljati o unutarnjoj politici. Tako nešto je bila rasprava. Ja ne mogu toliko dugo tipkat i objašnjavati to. Dakle, povijest politike je povijest spina. Sigurno je da se određene informacije plasiraju u ono vrijeme kad drugoj strani odgovara. To uostalom nije povijest politike, to je povijest čovečanstva. Znate, kad gledate, kad vam muž dođe s posla loše volje, onda ga ne pitate novce za druge cipele, dobro, nego čekate da on dođe jedan dan dobre volje. Prema tome, to su sigurno
sve stvari koje ljudi rade. Ne? Ljudi to rade na poslu, ljudi tako napreduju u svojim karijerama. Ali ovdje nas zanimaju stranke u prvom planu. Ali stranke su ljudi, ne? Zadržite tu misao, jer u ovom trenutku mi iz režije javljaju da je na večeri, to je s poslovnom ručku, MČM-a, Američke gospodarske komore, upravo u tijeku govor ministrice gospodarstva Martine Dalić. Postizanje stabilnog i trajnog gospodarskog rasta, a što mislim je također u interesu i poduzetnika i radnika i svi u nas na kraju koji živimo u Hrvatskoj i koji u Hrvatskoj vidimo svoju budućnost i perspektivu. Bila je ovo ministrica gospodarstva, potpredsjednica vlade Martina Dalić, koja je na poslovnom ručku MČM-a pokušala nadugo i naširoko iznijeti viziju gospodarskog razvoja koju ima ova vlada. Koliko je tome uspjela možete sami zaključiti, a mi se vraćamo našim gostima ovdje u studiju. Ankica Mamić, stručnjakinja za odnose s javnošću, i Igor Peternel, potpredsjednik Hrvatskog Helsinškog odbora. Razgovarali smo prije početka ovoga, ako niste u međuvremenu zaboravili, o tome postoje li neki timovi u pozadini koji doista aktivno preusmjeravaju pažnju s događaja na događaj. Jesu li oni doista toliko moćni da oni to, ako to i žele, mogu u stvarnosti napraviti, i je li DORH izvan dosega njihovog, po vašem mišljenju, djeluje li potpuno neovisno o željama političkih moćnika? Pa, dakle, razgovarali smo o tome što je zapravo spin ili što je manipulacija. Ljudi to rade svi ljudi, to ne rade samo. To radimo svi u određenim situacijama ako smo pred zidom, naravno, ali... Pa i ako nismo pred zidom. To ne rade isključivo ljudi koji se bave odnosima s javnostima, a to se oduvijek radilo i u politici i u poslu. Znate, kad tražite drugu ponudu ili kad pregovarate o novom poslu, pa kažete daj mi baš sutra pošalji zahtjev za ponudom. Dakle, tu nema ničega što svi ljudi ne rade. Koliko je to u kojem trenutku časno i koliko ćete vi daleko s instrumentima ići, to ovisi prije svega od toga kakav ste vi čovjek. Da li, mi smo razgovarali dok je trajala pauza, da li je neko kadar baciti suzavac na druge ljude da bi dobio pažnju. Ako je tako, meni je to strašno. Ali postoji masovni ubojice, dakle postoji sve zapravo moguće. Takav čovjek bi bio opasan za sve nas, a ne samo za one koje on smatra neprijateljima. On je sigurno opasan za sve nas i mi sigurno možemo svjedočiti da je vrlo visok stupanj podudarnosti ili slučajnosti u javnim događajima. To je ono što možemo reći za sigurno. Ovo sve drugo su zapravo naši osobni dojmovi. Dakle, da li ima li mjesta nekoj zgodno... zdravoj paranoji u takvim slučajima? Pa to opet ovisi kakva ste osoba. Znate, ja po prirodi stvari nisam paranoidna, pa onda ja o tome niti na taj način ne razmišljam, ali sigurno je da se neke stvari događaju, kako bih rekla, u zanimljivom trenutku. Evo, ako pogledate nalaz revizije koji je zapravo razotkrio da je bilo problema sa putnim nalozima u vladi Zorana Milanovića, je bio, ja mislim, gotov dobrih godinu dana prije nego što je procurio prvo u mediji. U najmanju ruku je od rujna bio dostupan javnosti i onima koji su htjeli to češati. Tako je, dakle on je procurio u medije. Ili ga je neko progurao u određenom trenutku? To sad ja ne znam. Znate, recimo, vi vidite u našim novinama puno stvari iz istraga koje su tajne, koje uopće ne bi smjele biti predmetom javnosti. Ja mislim da i ova sva svjedočenja koja se pojavljuju tako sporadično u medijima, gdje se govori što je ko rekao. Zar mislite da je lako poslije nekom sucu sjest na klupu, a on je čitajući novine već stvorio dojam da je netko kriv. U ovom slučaju konkretno se govori o gospodinu Sauchi, ali mogao je biti bilo ko drugi. Dakle, puno je tu previše stvari koje zapravo pokazuju po meni ključnu stvar, a to je da mi kao država nismo izgradili jake ustanove. Znate, da mi imamo kao država ozbiljne ustanove, onda bi nalazi državne revizije se predstavljali tamo gdje se trebaju predstavljati, bili bi javno dostupni svim građanima koji plaćaju porez. Mi bismo vjerovali našim sudovima, mi bismo vjerovali našim državnim odvjetnicima, mi bismo vjerovali zapravo svima kojima bi se trebalo vjerovati da država bude funkcionalna. No, naravno, u ovom slučaju nije moralo biti na prvi pogled prepoznatljivo da je neko tu nešto ukrao, ipak je to trebalo sažvakati i vidjeti neko ko je upućen i zna čitati te materijale. Državne revizije, to
to su nalazi po par tisuća stranica i naravno da je vjerojatno neko medijima jednostavno sugerirao koji dio da se... Ali mene zanima DORH u ovom slučaju. Dakle, je li DORH čekao određeni trenutak ili je jednostavno bio prisiljen razvojem događaja djelovati ja ne baš u mogu tom reći je li trenutku? DORH čekao ili nije, ali mi svjedočimo svakako da se nikada do sada nisu pokretali postupci protiv aktualnih dužnosnika, nego uvijek sa odgodom. Uvijek smo neke bivše dužnosnike procesuirali, nikada aktualne i to je malo simptomatično. Skidali su se imuniteti i drugim saborskim zastupnicima. Bandić je procesuiran za trajanje ali mi govorimo, on je dužnosnik, u redu, ja se slažem, on je dužnosnik gradonačelnik grada Zagreba, ali on je procesuiran kada više nije bio član SDP-a. SDP je ozbiljan državni brend. On je procesuiran isključivo onda kada je postao smetnja pred određene izbore. Ne kad više nisu na dužnosti, nego kad više nisu u milosti onih najviših. Ajmo biti skroz objektivni. Druga je stvar, pitali ste za državnog odvjetnika. Naravno da državnog odvjetnika očekujemo od njega da bude neovisan, ali da li on može zaista biti neovisan ako on izvješće šalje parlamentu, odnosno ovisi o parlamentarnoj većini i o volji parlamentarne većine, prihvaća li ona njegovo izvješće ili ne. Naravno da će on voditi računa o svom statusu. No, kod nas je doista stalna hajka za hajkom i doista čini se da hajke imaju doista nesrazmjerno velikog efekta u Hrvatskoj, jer oni koji odlučuju o tome nemaju hrabrosti donijeti odluku koja bi bila u suprotnosti s onom već stvorenom slikom u javnosti. Mi smo u Helsinškom odboru više puta govorili o tome. Govorili su odvjetnici, govorila je gospođa Sloković, gospodin Turudić je govorio čak javno u intervju. Problema kod nas ima puno, pogotovo u tom prvom dijelu. Znači, kad dolazi do određivanja pritvora, kad se pritvorenicima blokira kompletna imovina, kad DORH s jedne strane ima kompletne resurse, a pritvorenik zapravo nema niti novaca da platiti odvjetnike, što je objektivan problem i čak i po sucu Turudiću. Pritvor je zapravo oblik kazne i pritiska na one koji su pritvore. Pritvor je oblik kazne, pritvor je kazna prije suđenja, a u normalnim pravnim državama pritvor je nužna mjera opreza zbog 3 razloga: utjecaj na svjedoke, mogućnost ponavljanja djela ili bijega. Ali sad još nedavno je dodatno zaoštreno to i zapravo su još više smanjene mogućnosti da neko se neko brani sa slobode. Tako je, to je prijedlog koji treba tek ići na javnu raspravu gdje bi se pod ove 2 točke ukinula mogućnost kaucije, to je zamjene za pritvor, ali vidjet će se što će od toga biti, zato što to je jedan popriličan udar na ljudska prava i koji ne znam koliko će to... Vjerujete da će to ipak biti zaustavljeno? Da će to biti zaustavljeno, bar od strane HDZ-a, zato što je to je prijedlog Mosta koji je po meni vrlo loš. No, ovdje smo sad govorili ministar iz Mosta, a prosvjedi ispred HDZ-a imali u ovom slučaju, jesu li uspjeli ovim slučajem oko ministra Barišića? Meni se čini da zapravo cilj pravi nije bio Barišić, nego koalicija Mosta i HDZ-a. Dakle, da su pokušali napraviti reprizu slučaja Karamarko, da su na neki način htjeli ucijeniti Most, hoće li oni podići ruku za HDZ-ovog ministra ili ne, da se na neki način javno izjasne. Je li se Most uspio iskobeljati toj javnoj ucjeni? Pa ja bih rekla ovako, dakle Most je i u njihovim kasnijim istupima, mislim da je o tome govorio i gospodin Grmoja nakon samog glasanja, oni čekaju arbitražu Augsburškog sveučilišta koje navodno provjerava, dakle, autentičnost doktorata. Koje može biti, a možda i neće biti. Ne znamo još uvijek sigurno. Evo ja kažem što su oni rekli sad. Vidjet ćemo šta će biti. Oni su rekli da ako bi ta arbitraža bila po ministra Barišića inkriminirajuća, da bi onda oni očekivali od premijera da on povuče svog ministra iz svoje vlade. Dakle, oni su tu stavili neku svoju poziciju i stavili su točku do koje će tolerirati. No, kad bi se to dogodilo, onda bi i premijeru vjerojatno bilo neobranjivo zaštititi Barišića kad bi sveučilište u Augsburgu donijelo takvu odluku. Ali to ne znači da će nje biti. Pa vjerojatno bi mu bilo puno teže. Pa oko cijele te priče, ja bih htio samo objasniti neke stvari. Znači, oko gospodina Barišića.
prvom redu ovo što su Mostovci glasali, oni su glasali, kad su glasali suzdržano, oni su zapravo glasali za Barišića. Jer pitanje je bilo jeste li za nepovjerenje. Pa onda ako nisi za nepovjerenje, onda si za povjerenje. To je ipak bilo posredno. posredno, Nisu izravno digli ruku za ministra Barišića. Dobro. To je za njih vjerojatno dovoljno bilo u tom trenutku. Ok, da je bilo drugačije postavljeno pitanje, zanima me kako bi onda glasali. Isto. Pa Ali onda bi... Ali ne može biti drugačije postavljeno pitanje. Znam. U slučaju Tomislava Karamarka nisu mogli ostati očito Tada nisu mogli po ostati. strani. Jel? U redu. Vidjet ćemo kako će se ponašati ako dođe do tog drugog procesa u Njemačkoj. Što se tiče tog drugog procesa u Njemačkoj, u hrvatskim medijima smo poprilično spinani oko toga. Jer, recimo, čak i ako dolazim iz znanstvene zajednice, ne znam o čemu je tu riječ. U nekim medijima se pojavilo da je problem toga što je doktorat pisao, ministar Barišić pisao doktorat, pa je prije toga objavio neke radove u CC časopisima, a u nekim drugim medijima je pisalo da je prepisao dio iz svog magisterija. Sad te dvije stvari su vrlo velika razlika. Ono što objaviš u magisteriju ne smiješ objaviti u doktoratu. To je ogromna pogreška. Ali to ne vrijedi na svim sveučilištima jednako. Ja ne znam nijedno sveučilište u kojem smiješ prepisati stvari, znači originalan znanstveni doprinos iz magisterija koji smiješ koristiti u doktoratu. Ja za takvo sveučilište ne znam. Ok, možda postoji. Druga je stvar ovi CC radovi. Čak što više prije objave doktorata je nužno potrebno da objaviš te rezultate negdje u CC časopisima zato što to pokazuje međunarodnu relevantnost u samoj doktorskoj dizertaciji i to se na našem sveučilištu čak i traži. Moraš imati jedan CC rad objavljen prije obrane dizertacije. Dakle, te dvije stvari su ogromna razlika i bi trebali znati o čemu je tu uopće riječ. I sad se pojavljuje to povjerenstvo koje se predstavlja da je to, ajmo reći, nekako krajnja riječ koju bi mi svi skupa trebali vjerovati. Ja osobno je ne vjerujem. Zašto je ne vjerujem? Zato što je to o saborskom povjerenstvu. O saborskom povjerenstvu. Zato što je to povjerenstvo je izabrano na prijedlog ministra Jovanovića običnom SDP-ovom većinom i normalno je da će ono u 99% slučajeva meritorno moći rješavati stvari. Međutim, u tih 1% je upravo situacija sa ministrom Barišićem zato što je ministar Barišić ministar druge vlade, druge opcije i nije po hrvatskim prilikama ne moramo svi vjerovati da će povjerenstvo koje je izabrano običnom saborskom većinom, a treba prosuđivati. Na čelu tog povjerenstva je bio čovjek koji je sad u predsjedništvu stranke Pametno, koji vjerojatno je također bio zainteresiran na nekoj dnevno političkoj razini. Ja kao i pripadnik znanstvene zajednice ne moram vjerovati u meritornost tog povjerenstva kad ono odlučuje o ministru druge vlade, s obzirom da je to jedna čista politička odluka. To je političko povjerenstvo, jer je imenovano od saborske većine, a ovo je politika s obzirom da se ruši jednog ministra. Napominjem samo da nakon vas ovdje u studiju očekujem goste upravo isključivo na tu temu. Doći će akademik Slobodan Vukičević i profesor Pavel Gregorić. Prvi je čovjek koji je stao u obranu ministra Barišića, a drugi je jedan od trojice onih originalnih prijavitelja iz 2011. pa ćemo na neki način dodatno sukobiti stavove. No tu imamo još jedan zanimljiv novi element, a to je novo pismo hrvatskog znanstvenika Ivice Đikića koji kaže: napuštam Hrvatsku kao znanstvenik, nastavit ću borbu protiv plagiranja. Malo detaljnije ćemo o tome u drugom dijelu emisije, no čini se ipak malo neobično način na koji Đikić već kontinuirano nastupa također protiv niza ministara znanosti, a prethodni ministar osim ministra Jovanovića, koji je Đikića predstavljao kao svojeg neformalnog savjetnika. Dakle, čini se da su svi na neki način uključeni na dnevno-političkoj razini u ovoj, da nipošto se ne radi samo o moralnim, etičkim pitanjima, niti se radi samo o sukobu znanstvenih krugova. Pa ja ne bi tu baš puno morala, odnosno etike uključivala ako je ikako moguće, jer ovdje je ali očito... polazimo od toga, to je kao osnova svega ovoga, pa bi trebalo biti. Da, trebalo bi biti je točna formulacija. Jako je teško nekome ko nije u čitavu temu aktivno uključen, uopće o njoj donijeti neki meritoran sud. Ono što ja mogu reći, to je percepcija, dakle dojam koji je u javnosti stvoren, je
nesumnjivo da je ministar Barišić već zafrejman kao plagijator, potpuno neovisno o tome da li... Nije bitno koja je stvarna slika, nego je važna percepcija. Tako je. Dakle, u ovom trenutku, ja govorim o percepciji, ja stvarno ne znam dovoljno argumenata niti jedne, niti druge strane da bih se usudila uopće reći što je istina, ali vam mogu reći što je javna slika. Dakle, javna slika je da premijer brani ministra plagijatora. To je javna slika. Ili barem dijela javnosti. Pa većeg dijela javnosti. Mislim, trebalo bi provesti na tu samu temu istraživanje, ali već je bilo. Ne, znanstveno pokazatelja, ali čini se da je u svakom slučaju javnost podijeljena oko toga. Pa javnost je oko svega podijeljena. Znate, javnost je podijeljena i oko toga šta je javni interes. Imate ljude koji misle da su politike SDP-a javni interes, imate ljude koji misle da su politike HDZ-a javni interes. Dakle, sve su u stvari u društvu podijeljene. Demokracija se bazira na 50% plus jedan glas. Dakle, potpuno je normalno da će preostalih 49, a kod nas je situacija u oponiranju, uvijek su to i bitno veće brojeve i vlade između mandata vrlo rijetko dosižu popularnost, odnosno od 50%, jer u pravilu ni ne dobivaju 50% glasova, nego zbog izbornog procesa i metode izračuna glasova. Dakle, za svaku stvar možete naći dva stručnjaka. Dobro, to je moje iskustvo. Vi za svaku stvar možete naći dva potpuno različita pristupa i dva čovjeka koja će napadat i dva čovjeka koja će braniti identičnu stvar. Ono što je po meni, rekla bih za ovu zemlju već tužno, sad smo već ipak izašli iz puberteta kao društvo, mi nemamo kredibilne ustanove. Znate, u normalnoj državi bi tu Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti dala pravorijek koji više ni jedna politička stranka i niti jedan saborski odbor... Ali mi smo odluku stavili u saborski odbor za etiku koji se postavlja iznad kao nekakvo nadsudište. Zapravo ima nadsudišta na raznim razinama. I koji je krnji. I koji je krnji. Iz njega su izašlo pola članova koji su u okviru sveučilišta. Ma da, ali zato kažem, znate, za donosi te vrste pravorijeka ljudi vjeruju određenim ustanovama. U društvima koja su dugo godina demokratska, ustanove su do te mjere izgrađene da je normalno da ćete o ovakvoj stvari pustiti svoju vlastitu akademiju da arbitrira. Kad se radi o, ne znam, o tome da li su, evo slušali smo prijenos hrvatskih investicijskih politika, da li su one dobre ili da li mi gradimo prepreke investitorima koji ovdje dolaze, pustit ćete pravorijek nekom ekonomskom institutu koji ima najveći utjecaj. Taj se utjecaj redovito mjeri na tržištu. Dakle, ljudi znaju kome se i zašto vjeruje. Kod nas u Saboru se odlučuje o moralu i etici, pa to nije mjesto. To nije mjesto. Dakle, to je čini se po svemu sudeći što znamo o politici najmanje dobro mjesto za to. Pa naravno. Najmanje prikladno, zapravo antimjesto. I tu te stvari postaju sporne. Znate, stvari postaju sporne kad vi ne možete vjerovati onom ko donosi pravorijek, a imate stotinu razloga. Recimo, profesor Đikić ili profesor, mislim da je on doktor profesor Đikić, javno iznosi svoj stav. To je potpuno u redu i to je potpuno legitimno. Da on ima o tome svoj stav. Ali to uopće ne znači da druga strana nema svog, pod navodnicima ću reći, Đikića koji će iznijeti. I sad bi ja trebala između toga... Zašto bi Đikićevo mišljenje bilo odjednom važnije od svih onih koji su o tome progovorili nadugo i na široko? Zapravo, on se pojavio sumirajući sve ono što smo mi izgovorili cijelu onu raspravu od prije nekoliko mjeseci. On odjedanput iznosi i smatra, ako on to iznese svojim riječima, da to ima neku novu težinu. Ali zato jer on ima očito utjecaj u javnosti. Dakle, on je stvorio percepciju da je pravičan. Da li je ona opravdana i na čemu je ona bazirana, to je sasvim druga tema. Dakle, očito je, ako pisma profesora Đikića objavljuju svi vaši kolege, očito je da je on javno pozicioniran kao neko... Ili ga objavljuju oni kojima to odgovara i onome za što se oni zalažu. Zapravo, Đikić je već pisao Sanaderu za Primorca da je rasist, pa je na neki način sudjelovao i u onoj kampanji protiv Šustara koji je kreacionist. Sad imamo kampanju protiv Barišića da je plagijator. Jedino imamo Jovanovića za kojega je Jovanović govorio da mu je Đikić neformalni savjet. Zato se te stvari istražuju. Znate, zato
postoji ovaj drugi dio naše profesije koja se zove odnosi s javnostima, koji se zove analiza objava i analiza medija. Dakle, takve stvari mogu čovjeku dati dublje objašnjenje nekog konkretnog događaja, jer vi prateći rad ili medija ili novinara ili već koga možete otprilike vidjeti da li on u nečem drži stranu, da li je on objektivan, koliko je racionalan i tako. Dakle, te sve stvari se ne mogu ad hoc presuđivati, odnosno mogle bi ih presuđivati jedino ustanove koje se time sustavno bave i koje zato imaju kredibilitet. U Hrvatskoj očito profesor Đikić ima veći kredibilitet od Hrvatske akademije za znanost i umjetnost. Na primjer, možda to nije dobro mjesto, ali je meni to prvo palo na pamet kao mjesto koje bi o tome trebalo arbitrirati. To je odlično mjesto. U svakom slučaju, doktor Đikić je veliko ime u znanosti. To je neosporno. Dakle, tu nemamo spora. Međutim, to što je doktor Đikić veliko ime u biomedicini ne daje mu za pravo da bude veći autoritet u prosuđivanju radova iz filozofije. Jer je to potpuno nešto, to je sasvim nešto drugo. Ja sam u kemiji i znam da je to recimo slično biomedicini. To su druga vrst znanosti. Radovi iz područja filozofije su drugačiji radovi. Oni se bave sasvim nečim drugim i drugačiji imaju pristup. Postoje, gospodin Đikić vrlo često to voli prešutiti, da postoje znanstveni radovi, postoje pregledni radovi. Znanstveni radovi daju znanstveni doprinos grupe koja ih objavljuje. Pregledni radovi daju osvrte, odnosno rade sažetak područja kojim se drugi bave uz citate. Zaboraviti neki citat u preglednom radu zaista nije nešto što je ključno. Ovo u Njemačkoj bi moglo biti veći problem. Ako bi bilo. Ali ono što sam htio reći, gospodin Đikić je nevjerojatno zainteresiran za domaću znanstvenu politiku, a uopće u njoj ne sudjeluje i nije... Morat ćemo u trenutku stati jer nam slijede naše vijesti, a onda ćemo zaključiti nakon što pogledamo najnovije vijesti. I dalje smo u studiju živo N1 s našim gostima ovdje u studiju i još jednom podsjećam, Ankica Mamić, stručnjakinja za odnose s javnošću, Igor Peternel, potpredsjednik Hrvatskog helsinškog odbora. Razgovaramo o čitavom nizu afera koje se smjenjuju kao na tvorničkoj traci ovdje u Hrvatskoj. Stali smo na onom mjestu gdje ste vi bili rekli da slučaj navodnog plagiranja gdje je ispala jedna fusnota u preglednom radu zapravo nije tako velika stvar i ne može se mjeriti sa onim što bi možda moglo uslijediti ako bude vatre u ovom novom slučaju. Tako je. Počeli smo govoriti o doprinosu profesora Đikića koji je izuzetno zainteresiran, kao što vidite u ovom slučaju, a to ste i sad istakli s ovim pismom. Dakle, gospodin profesor Đikić je zainteresiran iz ne znam kojeg razloga baviti se dnevnom politikom u znanosti u Hrvatskoj. To nije činio, što mene osobno čudi, u vrijeme gospodina Jovanovića i to ne na ovakav način, s obzirom da mi svi koji radimo u znanosti, a ja ne znam da vi možete naći jednog gosta, gospođa Mamić kaže uvijek ima pro i kontra, ja ne znam da vi možete naći jednog gosta koji će reći da je doprinos gospodina Jovanovića hrvatskoj znanosti bio pozitivan. Dakle, čak i Zoran Milanović morao smijeniti. Tu se radi o jednom tsunamiju u znanosti od kojeg se znanost neće oporaviti još 20 godina, a gospodina Đikića tada nije bilo ni blizu da kritizira taj doprinos gospodina Jovanovića hrvatskoj znanosti. Interesantno je zapravo da se tu radi po meni o jednom splitskom znanstvenom obračunu, jer su svi protagonisti ovog obračuna zapravo splitski profesori ili bivši splitski profesori, i akademik Silobrčić i gospodin Barišić i evo čujemo i gospodin Đikić je radio tamo i gospodin Radman. A među njima mnogi bivši prijatelji. Bivši prijatelji, dakle to je jedan obračun u akademskim krugovima koji se prebacuje na javnu pozornicu, odnosno u razinu Sabora i rušenja ministra. Ali se slažem i sa ovim dijelom koji je govorila gospođa Mamić, da je jednostavno gospodin Barišić zbog svega ovoga u jednu ruku postao uteg ovoj vladi i da ne znam da li će on uspjeti to sve to skupa politički preživjeti. To oni koji kažu, ponavljaju onu frazu da zapravo ne može stranka ovisiti o jednom čovjeku i da zapravo više nije bitno ili on kriv ili nije, nego da je percepcija bitna.
koja se ne da promijeniti tako lako. Teško. Mislim, ono što bi ja htjela reći, kako, da tako kažem, iz oba tabora se poziva na domoljublje i na potrebu zaštite nacionalnog interesa ili već kako koja strana to zove. Ja bih se sjetila one biblijske prispodobe, znate, kad se dvije žene otimaju za čije je dijete, pa svaka vuče na svoju stranu, pa sudac kaže ona koja dulje zadrži ruku, ta je majka, onda prava majka pusti jer ona kaže ne želim štetiti svom djetetu. Dakle, iz pozicije ministra Barišića on mora biti svjestan da jako šteti ovoj vladi, da joj sigurno šteti i da ako je to njegova politička opcija, a je jer je on kao član HDZ-a, da bi trebao odvagnuti da li je sad važnija njegova sudbina ili sudbina ove vlade. S druge strane, iz pozicije profesora Đikića, šteta je da on istraživanje koje je dobio Splitski fakultet, ukoliko sam dobro razumjela ovaj mali dijelić pisma koji ste nam pročitali, ode iz Hrvatske. Bilo bi domoljubno i od jednog i od drugog da povuku svoj potez i da se ova javnost počne baviti ali opet možda s druge strane temama. I možemo postaviti sebi pitanje kako smo mi društvo ako dopuštamo sebi da nakon hajke neko bude zapravo spaljen na lomači i skinut s položaja. Slažem se, to je teško. Slažem se, to je uvijek teško. Ali, kažem, čovjek u tom trenutku treba procijeniti što je njegov stvarni cilj. Dakle, ako je stvarni cilj ministra Barišića učiniti nešto dobro u ovoj vladi za hrvatsku znanstvenu zajednicu, on mora biti svjestan da je on postao tome veliki uteg. Odluka je sigurno uvijek prije njegova. samog kraja, prije nego što dozovemo sljedeće goste koji će nastaviti tu istu temu, da zaključimo kakve bi mogle biti posljedice, govorili smo sad o vladajućoj koaliciji, ali kakve bi mogle biti posljedice za najveću oporbenu stranku SDP nakon ovog slučaja Saucha, za kojeg također u ovom trenutku ne znamo je li kriv ili nije, ali ako je kriv, vjerojatno su posljedice daleko Gledajte, sežne. mnogi SDP-u predviđaju katastrofičnu budućnost, ja mu ne predviđam, jednostavno zato što ja poštujem ove hrvatskoj brendove. SDP je brend, određeni Bio i HSLS brend. 40% ljudi glasa za SDP i oni će glasati za tu opciju, da li se to zvalo SDP, SPD ili nekako drugačije, jednostavno takva stranka mora postojati. Za gospodina Bernardića je ova situacija po meni odlična, jer jednostavno imao je velikih problema, nije uspio preokrenuti trend SDP-a i dalje išao prema dolje, on se nije nametnuo. A ne može sam počistiti u svojoj stranci on bez vrlo teško pritiska izvana. gospodinu Plenkoviću parira u nekakvom javnom dijalogu, a pravog javnog dijaloga još nije ni bilo. I ja mislim da onaj neuspjeh koji će uslijediti za SDP na lokalnim izborima, koji bi se pripisivao njemu, on će sad to vrlo lako pripisati Milanovićevim zločestim dečkima. I HSLS je bio brend, pa više nije ono što jest. I HSS je neko vrijeme bio brend. Bilo je još brendova koji su bili relativno jaki, više ne znače gotovo ništa u hrvatskom političkom životu. Može li se SDP naći u takvoj situaciji? Prijeti li mu takva sudbina? Pa sigurno da je SDP-ova pozicija sada dosta teška. Oni su promijenili vodstvo, to nije donijelo nekakav novi polet stranci. Činjenica je da trenutni predsjednik ima dosta opozicije unutar stranke, o tome čitamo svaki dan u medijima i činjenica je da on ima zapravo zavezane ruke. Ako povučete ljude, reći će mu svi da se bavi revanšizmom, da je obećao... Sad ima opravdanje. Pa dobro, teško je reći. Prije svega treba pričekati da završi cijela ta priča oko gospodina Sauche, da uopće vidimo što se tu stvarno dogodilo. A drugo, gospodin Bernardić je, da tako kažem, nova uprava SDP-a, kao što je i HDZ se časkom oporavio, ako se sjećate, od debakla Karamarkove vlade. To je ipak vlada koja je sama sebe srušila. Oporavili su se toliko brzo da su uspjeli dobiti izbore. SDP će morati smisliti neki veličanstven potez da bi se oporavili. Zadnja rečenica? Pa ne, ja sam samo htio reći, nismo se dotakli baš previše gospodina Sauche, ali sam htio reći, vrlo malo medija je nametnulo pravo pitanje u ovoj priči oko gospodina Sauche. Gledajte, mi smo na fakultetima 2013. u svim školama uveli
da se oko putnih naloga, da nema više keša na institucijama. Jednostavno sve ide na račune. Kad završiš put, moraš priložiti putne karte, moraš priložiti hotel, moraš završiti put, moraš potpisati. Zbog čega oni koji su nam to naložili, koji su nam zakonski to regulirali, sami se toga ne drže? Zašto još danas u Saboru i vladi ljudi jure kuvertama, imaju trezore i keš? Čini se da se Saucha i sam na neki način uvalio, jer je prije neki dan pozivajući policiju da nađe lopova rekao koliko je on doista bio rigorozan po pitanju toga, koliko je on prevrtao svaku kunu, a na koncu nije primijetio da mu nedostaje pola budžeta. Gdje su ti putni nalozi? Gdje su te avionske karte od gospode koja su navodne? Ovdje moramo zaključiti. Hvala vam na vašim analizama. Bili su ovo Ankica Mamić i Igor Peternel. Hvala i vama. Hvala vam. Član HDZ-ovog odbora za znanost Jure Zovko sasuo je teške optužbe na račun predsjednika stranke Andreja Plenkovića. U slučaju plagijata ministra znanosti, navodnog plagijata, postavio se politički nekulturno. Vladimira Šeksa optužuje za organiziranje peticije za ministra, HDZ nazvao plagijatorskom strankom. Podsjećamo, Zovko je s Ivanom Đikićem prijavio ministra Barišića za autoplagijat sveučilištu u Augsburgu. Baš taj pravorijek čekaju i Mostovci kako bi ministru nakon jučerašnje suzdržanosti pokazali palac dolje. Gospodina Pavu Barišića. Uz osmijeh i pljesak uzvanika na svečanoj proslavi 175. obljetnice utemeljenja Matice Hrvatske, Pavo Barišić odradio je prvi radni dan nakon što u Saboru oporba nije uspjela skupiti dovoljno ruku za njegovo rušenje, no 72 glasa podrške u Saboru nisu ga raspoložila dovoljno za izjave. Ministre, možemo vas zamoliti samo za kratku izjavu, komentar jučer u Saboru rasprave? Izjavu ne dajem. Ako se potraži istinite optužbe o autoplagiranju iz Augsburga, biste li podnijeli ostavku u tom slučaju? Gospodine ministre Barišiću, čini se da upravo to očekuju u Mostu ako se u Njemačkoj utvrdi da je na temelju istog znanstvenog rada Barišić stekao 2 akademske titule. Ukoliko se sada potvrdi u najnovijem slučaju u Augsburgu da je njegova situacija takva da je on plagirao taj rad, definitivno ćemo inzistirati na njegovom odlasku. Iako vjerujem da će tada i premijer Plenković, a i ministar napraviti ono što trebaju napraviti. Isto su potvrdili i potpredsjednik i politički tajnik Mosta, iako Plenković tvrdi da je za njega ta priča zaključena. U HDZ-u kao da ne žele čuti izjave koje stižu iz redova partnera u vladi. Ja nisam čuo ništa oko toga odnosno jučer je bilo jasno da nije bilo glasovanje od strane zastupnika Mosta protiv ministra Barišića. Izjave poslije su bilo više nego jasne, da nema šanse da ministar Barišić ostane ministar ako stigne presuda iz Njemačke da se radi o autoplagiranju. Pa ponavljam, ono što ste pitali da li on uživa povjerenje predsjednika vlade i naravno onda Hrvatskoga sabora, jer kao što znate po Ustavu vlada politički odgovara Saboru, to je jučer potvrđeno da ima takvu potporu. No Barišić nema potporu među dijelom kolega. Filozof Jure Zovko iz HDZ-ovog odbora za znanost zajedno s Ivanom Đikićem pisao je premijeru o Barišiću, te je ostao neugodno iznenađen Plenkovićevim izjavama o Đikiću u Saboru. To je sramota, to je stvar nekulture, pomanjkanja političke kulture, pomanjkanja akademske kulture i mislim optuživati jednoga čovjeka koji se deklarira da je katolik i demokršćanin, da je ljevičar i ne znam što sve slično, što i kad bi bio i ljevičar i komunjar i ne znam što sve, kao da bi njegov argument tu bio slab. Zovko ne priznaje ni argumente Mosta koji suzdržano čeka s reakcijom. Most je imao listu od 19 grijeha ministra Barišića, šutjeli su o tome. I sada pričaju o nekom moralu i pozivaju se na Augsburg, čekaju sud Augsburg. Mislim, kako ih nije stid. To je stvarno krajnje neodgovorno, dakle, od gospode koja inzistiraju na moralu u politici, koji su inzistirali. Za to vrijeme na društvenim mrežama bujaju rečenice koje zvuče poznato. Slavni citati, slike i otkrića dobivaju nove vlasnike. Sve je legalno pod hashtagom Hvala ministre. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Prije nego krenemo na razgovor s našim gostima ovdje u studiju, idemo u MČM nakon poslovnog ručka izjave ministrice gospodarstva i potpredsjednice vlade.
stvari vidim kao prepoznavanje i postojećih pozitivnih trendova u gospodarstvu, a isto tako i brojnih mjera koje je vlada već donijela, a koje su usmjerene na jačanje i osnaživanje gospodarskog rasta. Stoga rekla bih da su te prognoze i jedan od dokaza da se naše mjere prepoznaju, a ono što je naravno najvažnije jest stvarna i aktualna gospodarska aktivnost koju ćemo ostvariti u 2017. i gdje u stvari svi zajedno, i vlada sa svojim mjerama i poduzetnici sa iskorištavanjem poslovnih prilika trebamo prionuti da te prognoze se realiziraju i stvarnoj aktivnosti, odnosno da stvarni rast bude i veći, snažniji i stabilniji od samih prognoza. U kontekstu toga ovo pitanje preklapanja nekih agencija i ministarstava u pojašnjavanju zahtjeva koje se ima prema investitorima, kako može vlada u tom segmentu pomoći? Vi to ne čujete, ali preklapanja pojedinih ministarstava ili agencija u njihovom radu je nešto na čemu u stvari dnevno radimo da bude što manje i da na određeni način predstavlja što manju prepreku ili nedoumicu za investitore. Tako da ja bih rekla da nekakvo eventualno preklapanje između različitih agencija je dio naše svakodnevnice, ali sa svim mjerama koje poduzimajmo, uključujući i one vezano za administrativna pojednostavljenja zakonodavstva, bi trebala s vremenom postati manja. Bila to još jednom Martina Dalić, potpredsjednica vlade i ministrica gospodarstva sa svojim izjavama nakon poslovnog ručka u Američkoj gospodarskoj komori. Vraćamo se u studio i predstavljamo nove goste, ali temu smo već dobrano obišli s raznih strana s prethodnim gostima ovdje. Pozdravljam akademika Slobodana Vukičevića i Pavela Gregorića, profesora na Hrvatskim studijima. Vi ste jedan od onih koji su otvoreno podržali ministra Barišića u napadima koje je doživio posljednjih tjedana, a vi ste jedan od one trojice koji su ga izvorno prijavili za plagijat još 2011. godine. Četvorice, ispričavam se. Dakle, čini se da priča nije zatvorena s ovim izglašavanjem, to jest neuspjelim izglašavanjem nepovjerenja u Hrvatskom saboru, nego se ona i dalje nastavlja. Evo, javio se Ivica Đikić, ugledni hrvatski znanstvenik u svijetu, koji je zapravo bio prvi koji je iznio problem, navodni problem doktorske dizertacije ministra Barišića u Augsburgu. Je li to razlog zbog kojega će možda cijeli slučaj dobiti još daleko veće proporcije nego što do sada ima? Pa ja bih rekao da će se ovaj pritisak koji postoji i dalje nastaviti. Taj pritisak ima jedan kumulativni učinak. Ja bih rekao od prvog dana kad je ministar imenovan su novinari podsjetili na poteškoće koje su se javljale sa profesorom Barišićem u vrijeme još dok je obnašao dužnost pomoćnika ministra još u vladi Ive Sanadera. Ovaj novi moment prijave za autoplagijat, to jest dvostruku publikaciju izvornog znanstvenog rezultata bez navoda, to je vrlo ozbiljna stvar i pitanje je kako će se njemačke sveučilišne vlasti u Augsburgu na tome postaviti i koliko će brzo dati svoj pravorijek. Što vi mislite o tome, je li to doista taj smoking gun, oružje koje se još uvijek dimi prema mišljenju neprijatelja ministra Barišića? Čujte, ja sebe ne smatram članom nekakve grupacije kao što su građevinski lobiji, znanstveni lobiji i slično. Prema tome, ministra Barišića prije nisam nikad ni vidio, a kamoli ga poznavao. Ali mi se nije sviđao taj linč protiv njega i onda sam pogledao način na koji se to radi. Ne? I u razgovoru sa kolegama koji su ugledni hrvatski znanstvenici, doduše ne iz društvenih znanosti, smo porazgovarali
o tome šta se de facto radi i taj linč nam se nije dopao i mi smo de facto pogledavši o čemu se radi i pogotovo nakon nekih dubinskih analiza pametnih ljudi, zaključili da se radi o minimalnom prekršaju i shvatili smo da pozadina de facto cijele priče nije istina, jer u Hrvatskoj je bilo nevjerojatnih afera oko takozvanih plagijata, koji su isti ljudi koji sada napadaju Barišića štitili te iste ljude koji su prepisali cijele američke udžbenike pod svojim imenom. Dakle, neću ulaziti u njihovo imenovanje, mi se ne da hodati po sudovima, jer sam bio dovoljno po sudovima sa različitim ljudima koji su davali opskurne izjave, ali ovaj napad na Barišića ja ne razumijem zašto ja moram čitati osobni sukob novinarke Jutarnjeg lista sa Barišićem u Jutarnjem listu. Ja sam njemu rekla, on je meni rekao. Ma mislim, kako to da ljudi koji su podržavali ministra Barišića i njegov rad sad odjednom nastupaju sa posve suprotnih pozicija? Pazite, to je hrvatska stvarnost. Dakle, tu se ne može ništa puno napraviti. Ali ja ću vam reći kako mislim da je suština i zašto su se moja malenkost i drugi ugledni, još neki drugi ljudi stali u obranu takvog načina i takvog stila. Zato jer je točno 15 godina se ista ta skupina ljudi koja je sada protiv ministra Barišića je protiv Zagrebačkog sveučilišta. Godinama i godinama se rektor Bijeliš borio protiv te iste skupine ljudi. Oni su imali privilegij da nastupaju u Jutarnjem listu gotovo svaki tjedan. Svaki tjedan su ti isti ljudi nastupali protiv svega što se radi na Zagrebačkom sveučilištu, a Zagrebačko sveučilište i Institut Ruđer Bošković predstavljaju 70% vidljivosti Hrvatske u svijetu. Želite reći da su u pitanju interesi, odnosno ugroženi interesi? Isključivo su interesi, isključivo su osobni sukobi. Zašto je Đikić napadao Primorca? Jer je Primorac napadao Tanju Rudeš. Zašto Đikić nije napadao Jovanovića? Jer je Jovanović bio dobar sa novinarima Jutarnjeg lista za vrijeme Ninoslava Pavića. Zašto sada napada Barišića? Zato jer je Barišić bio na sudu s tim novinarima s kojima je Đikić veliki prijatelj i oni su od njega napravili jednu hrvatsku nebesku zvijezdu. Dobro, ovdje imamo jednog od ljudi koji su prijavili ministra Barišića. Dakle, vi ste predavač na hrvatskim studijima, na prvi pogled ne vidi se da pripadate nekim od ovih interesnih skupina. Koji je bio vaš motiv? Najprije prijavu smo podnijeli početkom 2011. godine kada nije bilo uopće za spekulirati da bi profesor Barišić mogao postati ministar. Tu prijavu podnio sam sa trojicom drugih kolega, svaki je pripadao drugoj ustanovi. Ja sam bio na Filozofskom fakultetu tada u Zagrebu, kolega je bio u Zadru, drugi kolega je bio na Hrvatskim studijima, treći kolega je bio na Institutu za filozofiju. Ja bih ovdje htio podsjetiti da profesor Barišić ima ugovor o radu sa dvije ustanove. Sa sveučilištem u Splitu, sa Filozofskim fakultetom, gdje ima samo 30% radnog vremena, a 70% radnog vremena je zaposlen na Institutu za filozofiju u Zagrebu. Koji je bio motiv? Motiv je bio vrlo jednostavan. Uočili smo neke nepravilnosti, te nepravilnosti smo išli ispitivati, dalje propitati. Timeline, da ipak prođemo timeline. 2011. Vi ste uočili da u jednom od radova profesora Barišića, objavljenog 2008. ima propusta, odnosno da neki citati nisu po pravilu navedeni, nije jasno jesu li to misli profesora Barišića ili nečije tuđe. Ispada zapravo da ih on sebi prisvaja. Međutim, vi ignorirate da je već 2009. objavljena nova verzija toga istog članka u kojima je profesor Barišić ispravio to i korektno atribuirao te citate za koje vi smatrate da su sporne. Radi li to plagijator, neko ko želi sebi pripisati rad nekog drugog? Hvala što ste postavili to pitanje. Dakle, najprije, mi smo podnijeli 4 prijave koje se međusobno preklapaju.
To nije samo jedna prijava, to su uglavnom prijave koji pokazuju kako funkcionira jedan znanstveni časopis, funkcionira kao vrlo suspektna platforma u kojoj recenzijski postupak gotovo da ne postoji, gdje je postotak, nisu ovo jedini plagijati koji su uočeni u tim časopisima, ali sad da ne duljimo. Ali dobro, to ukazuje na kvalitetu možda toga časopisa. I je to dovoljno da mi sad raspravljamo o njemu kao ministru? To ukazuje i na kvalitetu ne samo tog časopisa, nego cijelog sustava financiranja znanstvene infrastrukture, a onda i šire sustava znanosti kod nas, sustava napredovanja i slično. Prilikom prijavljivanja mi nismo znali za španjolsku verziju ovoga članka. Ali ste znali 2016. i 2017. kad se o tome počelo ponovno govoriti? To smo doznali i ono što je interesantno je da u tom ponovljenom, odnosno španjolskoj verziji istog izdanja, profesor Barišić nije ispravio samo fusnotu. Ispravio je 4 od ukupno 7 stvari na koje smo ga upozorili u izvornoj prijavi. Kako ste ga upozorili ako on to napravio 2009. a vi prijavu podijeli 2011. Pa probajte vi razmisliti, je li moguće da časopis čiji je zadnji broj izašao sa oznakom 2014. a izašao je prije godinu dana. To je časopis koji čini se kasni. Ako časopis kasni, onda je sasvim moguće da netko poput profesora Barišića koji sjedi u uredničkom odboru tog časopisa, a čiji glavni urednik dolazi profesoru Barišiću gotovo redovito na konferencije u Dubrovnik, dakle poznaju se, ja ne bi isključio mogućnost da je ipak taj tekst, španjolska verzija, bila zapravo antedatirana, a interesantno ima tu još propusta. Puno pretpostavki koje su za sada apsolutno vise u zraku i potpuno su nedokazane. Je li to dovoljno da ministra znanosti stavimo na lomaču kao plagijatora? Zapravo i taj saborski odbor za etiku nije izrijekom rekao ministar je plagijator, nego je utvrdio upravo ono što je sam Barišić priznao da je u prvoj verziji teksta bilo propusta. Točno. Ono što je zanimljivo je da nakon naše prijave 9. veljače 2011. ministar Barišić je dao očitovanje 24. veljače 2011. Istom tom odboru za etiku, znanosti i visokom obrazovanju, u kojem je ujedno podnio i protuprijavu protiv nas, u kojemu nigdje ne spominje španjolsku verziju ranije objavljeno, što je vrlo neobično, jer ako dajete očitovanje i kažete da niste nikad ništa prepisali, nigdje ništa niste učinili, niti jednu ideju, niti jednu rečenicu, niti jedan odlomak bez adekvatnog navođenja, onda je to doista neobično. To ukazuje ili da u svojoj protuprijavi nije govorio istinu, ili da sad ne govori istinu da je taj tekst bio objavljen prije naše prijave. Zvuči kao detektivski roman, ali puno raznih pretpostavki koje su apsolutno nedokazane. Nečiji gut feeling, jel? Ugledni znanstvenici tvrde da on nije plagijator. Druga skupina ljudi tvrde da je plagijator. Ja se priključujem tome da mislim da postoji omaška, da je ta omaška ispravljena i da ta omaška ispravljena ne pokazuje namjeru, nego pokazuje pogrešku. Prema tome, ja sam skloniji tome da je cijeli taj medijski linč ima potpuno drugu pozadinu nego onu koju je imao 2011. Ja ne ulazim u odnose u hrvatskim studijima. Uvijek priča u Hrvatskoj kreće oko netrpeljivosti, loših odnosa i sl. Dakle, nema kriterija. Pogledajte, na primjer, taj isti saborski odbor 2011. 10. i 9. On je štitio najvećeg plagijatora Hrvatske svih vremena koji je prepisao 50% američkog udžbenika pod svojim imenom. Taj isti odbor ga je štitio. Da bi sad ovaj Silobrčićev odbor odlazio u javnost, prekršio opet sve principe i slično. Prema tome, ja mislim da treba tu priču završiti s time, bez obzira šta mi mislili o presudi etičkog odbora u Splitu i o tome šta je rekao Sveučilište u Zagrebu. To su na neki način okončane rasprave. Ako ćemo dalje raspravljati o tim istim stvarima... One se očito nastavljaju. Evo sad Đikić traži da se na neki način stvori neka međunarodna, neovisna komisija koja bi valjda bila izvan svih ovih interesnih skupina u hrvatskim znanstvenim krugovima. Ne bi li to zapravo bio konačni poraz hrvatske znanosti kad bi se tako... Ne, moram samo vam nešto komentirati u vezi toga. Znači, i ovdje se ne radi o neutralnim stavovima Nature-a koji to piše, nek to piše novinar koji je prijatelj sa
Đikićem i prijatelj sa Tanjom Rudeš, prema tome uvijek je ista priča. Nema nikakvih neovisnih institucija, neovisnih pravilnika, neovisnih medija, ni naše sveučilište, ni Hrvatski studij, niko. Prema tome u takvoj situaciji samo je pitanje koja buka će prevladati, koja percepcija u javnosti će pobijediti. A ja mislim da su argumenti relativno irelevantni. Gledajte, meni se čini da je dosta ružno i neodgovorno nazivati osobu plagijatorom na temelju jednoga rada. To se radi. Isto kao što nećemo netkoga koji je jedanput neko dijete koje je ukralo čokoladicu ili Sveti Augustin koji je išao krasti jabuke, ćemo ga nazvati lopovom. Jel' tako? Međutim, s druge strane, pitanje je da li je napravljena pogreška ili nije. Koja je dimenzija te pogreške i tko o tome sudi? Dakle, mi smatramo da je pogreška znatna, jer se ne radi o jednoj fusnoti, radi se o barem 5 različitih mjesta koja su suspektna. Ali u tekstu koji sadrži mnoštvo drugih fusnota. U tekstu koji sadrži mnoštvo drugih. To ne onda znači, što znači to u tom sveukupnom dijelu zapravo, u dijelu koji zapravo ne iznosi nijednu originalnu misao, niti zapravo preuzima sebi ambiciju da predstavlja neku novu ideju? To je tekst koji je objavljen u znanstvenom časopisu. Znaju se uzusi publiciranja u znanstvenim časopisima. Ja ovdje odgovorno tvrdim da razlike, da li se radi o preglednom radu, izvornom znanstvenom radu, da li se radi čak i o stručnom radu, tu nema razlike oko toga u kojoj ćete vi mjeri poštivati te uzuse. Kad nekoga navodite, nečije riječi uzimate, nečije ideje uzimate, stavljate fusnotu ili u tekstu adekvatno pišete koji je izvor ste tu koristili. To nema dvojbe, tako rade i novinari, tako rade i školarci u ostalom. I sad je pitanje, jel' tako, da li osoba koja je napravila takvu pogrešku, koju pogrešku je saborsko tijelo proglasilo upravo takvom pogreškom, odnosno nečime što se u etičkom kodeksu Odbora za etiku, znanost i visoko obrazovanju navodi kao slučaj znanstvene prijevare i nepoštenja, da li će takva osoba onda moći obnašati ulogu koja je vrlo zahtjevna ministra? Vi niste mogli uočiti u programu, ali prvi put kad ste se pojavili bilo je drugo ime ispod vašeg lika, jer je prvo bilo dogovoreno da sudjeluje jedan od preostale trojice prijavitelja, to je ostalo zapisano kod nas i onda smo tek nakon toga promijenili i stavili pravo ime. Dakle, greške se događaju kad se radi, onda se doista greške događaju, to ne znači da su bile namjerne, da su bile s namjerom da se nekoga na bilo koji način ošteti. Ovdje mi se čini da smo napravili ipak nekakav napredak ako vi sami ističete da nije bilo etično na ovaj način provoditi javnu hajku i na temelju svega ovoga ministra nazivati plagijatorom. Pa ja bih rekao da cijela javna hajka je možda preoštri izraz. Radi se o tome da je na mjesto ministra, i to ne bilo čega nego ministra znanosti i obrazovanja, imenovana osoba kojoj je Odbor za etiku, znanost i visokom obrazovanju koji imenuje Sabor utvrdio etički propust prve vrste. A zašto je to prve vrste? Meni to na neki način djeluje kao da je ministru za promet ustanovljeno da se jednom prije nekoliko godina krivo parkirao i da mu je naplaćena kazna za krivo parkiranje. Dobro, i sad recimo da vi krivo parkirate. Je li to dovoljno da se udari na ministra prometa, da ga se smijeni? Pa nisu to sasvim iste stvari. Pitanje je kakav dignitet dajete znanstvenoj čestitosti i propisima i tijelima. Etički kodeks Odbora za etiku, znanost i visokom obrazovanju navodi radnje koje konstituiraju po njima znanstvenu prijevaru i nepoštenje. Izmišljanje, krivotvorenje, plagiranje. Pod plagiranjem, pazite, prepisivanje ili preuzimanje ideja, misli, riječi i rezultata. Ne samo riječi, nego i misli i ideja drugih autora i prikazivanje kao svojih ili novih. Ona ključni citat koji se navodi obično profesora Schlesingera, gdje zapravo on sam ne iznosi svoju neku određenu ideju ili misao, nego citira nekoga trećega. Dakle, ministar je citirao jednog drugog znanstvenika koji citira nekog trećeg znanstvenika. Ministar nije citirao Schlesingera, nego je preuzeo njegove riječi, odnosno nekoliko rečenica od riječi do riječi, bez znakova navoda i bez referencije. Tekstu, ali
u sljedećem tekstu je potpisano kome pripadaju te riječi. Potpisano je čak niti to. U ovom španjolskom izdanju piše vidi Schlesinger, čak nije stavljeno u znakove navoda, pa onda čitatelj ne zna da li sad to treba usporediti s nekim Schlesingerovim tekstom ili su riječi koje prethode doista Schlesingerove riječi kao što je na stvari. Dakle, ustanovili smo nedvojbeno da propusta ima, koje zapravo ministar i potvrđuje da su se dogodili, ali pitanje samo jesu li oni dovoljno ozbiljne prirode da se o tome na ovakav način raspravlja. No, međutim, sad imamo posve novu priču, moramo za kraj ipak njoj posvetiti dio vremena, dakle, autoplagiranje. Korištenje dijelova vlastitih radova u doktorskoj dizertaciji. Je li to dopušteno na nekim sveučilištima ili ne? Vratio bi se samo sekundu jednu unazad. Dakle, osoba koja je analizirala detaljno kasnije. Dakle, mislim da to prvo etičko povjerenstvo je napravilo čitav niz neetičnih propusta. Prema tome, a ti propusti mi se čini da su čak na ozbiljnijoj razini nego propusti koje je napravio ministar Barišić, koji mu se pripisuje, ja mislim da su minorni s obzirom na sve te propuste koje je napravilo to saborsko etičko povjerenstvo. Drugo, analiza precizna tog teksta Barišićevog ukazuje da Schlesinger sam nije citirao te ljude koje je trebao citirati. Prema tome, necitiranje Schlesingera u tom slučaju je sekundarni plagijarizam. De facto, Schlesinger je napravio prvu pogrešku, a onda je Barišić napravio navodno drugu pogrešku. To su pokazale malo dublje analize pametnih ljudi. Prema tome, i te ljude koje je trebalo tamo citirati, oni se međusobno citiraju. Ja sam napisao u životu za Nature, pregledne radove, pisam za svakve časopise pregledne radove. Necitiranje nekih ljudi, a prisvajanje ideje kao grupne ideje apsolutno nije nikakav prekršaj. Prema tome, trebalo bi stvarno vrlo precizno vidjeti da li je neko koristio identične riječi ili je ismislio neke ideološke stvari ili nekakve pretpostavke i slično, gdje je trebao nekog citirati, a nije. Pitanje je li to uopće tako ili nije. Dakle, ja sam pisao puno preglednih radova i puno sam prigovarao drugim preglednim radovima kad nisu citirali neke moje radove koje mislim da su izvorni i slično. Možemo se vratiti na dizertaciju gdje je bio uključen mentor na sveučilištu u Augsburgu koji je vjerojatno imao uvid u prethodne radove ministra Barišića, uključujući i magisterij. Imam samo tekst od Barišića gdje on sam piše o tom događaju. On o tom događaju kaže da je se služio svim etičkim principima, da je u Njemačkoj dobio ocjenu magna cum laude, što je znači sa visokom kvalitetom doktorske dizertacije, da je to objavljeno kasnije u određenoj knjizi. Oprostite, samo da kažem do kraja. Dakle, u određenoj knjizi je to objavio i promotor te knjige i tog istog je bio čovjek koji ga sad napada, a prije 25 godina ga je hvalio. Znači, ja mislim da je to sasvim dovoljno za razumjeti situaciju o kojoj se radi. Šta se tiče dizertacija i prijenosa svojih drugih publikacija u dizertaciju, pazite, nisam ih sad na brzinu mogao naći, ali imam ih bar 50, gdje sam bio vanjski član tih dizertacija. Evo, ovo su dizertacije koje su čak sa mnom zajedno u koautorstvu zalijepljene u jednu knjigu u Holandiji, u Danskoj, u Švedskoj. Prema mojim saznanjima to uopće nije tako rijedak slučaj, dapače, vrlo je čest slučaj. Vi to možete na Zagrebačkom sveučilištu, ima nekoliko dizertacija na Zagrebačkom sveučilištu, to se smatra... I da je to javno? To se smatra nadgradnjom. Znači, to je puno bolje, jer doktorati hrvatski se uglavnom ne objavljuju i završaju u nekakvim policama. Dakle, ako magisterij nije tek prepisan, nego služi kao temelj za neki novi rad. Vjerojatno. Ja ne mogu tvrditi šta tamo piše, ne znam. Ali kažem da radovi koji objavljuju prethodne radove su potpuno legitimni na Zagrebačkom sveučilištu. Gospodin profesor Gregorić već neko vrijeme pokušava uletiti. Izvolite, komentirate ovo. Pazite ovako, to je takozvani skandinavski model doktorske disertacije gdje se tematski povezani... Hrvatski. Možete na Zagrebačkom sveučilištu, na Medicinskom fakultetu možete doktorirati sa umotanim radovima. Jel znate od kada?
Od prije par godina. Od prije par godina. Dakle, Dobro, ali profesor Barišić je branio svoj... To je prihvaćeno kao nešto normalno. Profesor Barišić je branio svoju doktorsku disertaciju 1989. godine. Koliko ja znam, tada u Njemačkoj taj skandinavski model nije bio dopušten. Doduše, ja nisam vidio materijala i teško mi je govoriti na pamet, ali ono što znam da je iz medija, koliko mogu pročitati, da je doktorska disertacija ima 9 poglavlja. Od tih 9 poglavlja, 4 poglavlja su prevedena sa hrvatskog jezika na njemački, objavljena u hrvatskim znanstvenim časopisima sa propisnim aparatom i prošli su recenziju. 2 poglavlja su dijelovi iz magistarskog rada, također na hrvatskom jeziku. Da li je mentor koji ne govori hrvatski imao uvida u ta poglavlja, kako će moguće zamisliti da mentor nije imao uvid u magistarski rad čovjeka? Pa nije magistrirao. Zar mislite da ja znam koji su magistarski radovi svih mojih doktoranata? Zašto bi ja morao znati, neko je magistrirao negdje drugdje, došao je k meni na doktorat. Pa bilo bi logično da vam ponudi sve svoje radove takve vrste. Neki ponude, neki ne, ali to je sporedno. Ili da ih vi tražite. Ono što je ovdje važno je da u knjizi koja je proizašla iz doktorske disertacije nigdje u popisu literature se ne spominju radovi profesora Barišića na hrvatskom jeziku koji su prevedeni i objavljeni u disertaciji. Kako god gledali, čak i ako prihvatimo da je skandinavski model nekim čudom bio već prisutan i dopušten u Njemačkoj u to vrijeme, sigurno i on zahtijeva da se izvorni radovi u konačnoj disertaciji koja je objedinjena lijepo popišu koje je primarno publikacijsko tijelo, gdje su one prvi puta objavljene. Prema mojim saznanjima, on nije jedini ministar koji ima takav doktorat, dakle stečen radom u kojem je uključen kumulativni presjek onoga što je prije toga radio. Ili je to poslužilo kao osnova za neku nadogradnju. Dakle, nije nešto što je nemoguće i nedopustivo. A sad, ako su znanstveni krugovi obavili taj napredak u posljednjih desetljeća 2 i išli prema tome da je to nešto posve normalno, trebamo li uzimati mjerila iz onog razdoblja ili ne? Znate šta, ne znam o sadržaju kao što ni gospodin Gregurić ne zna o sadržaju, ali meritorno o njemu govori. Ja o sadržaju ne znam i ne mogu se o tome izjasniti, ali su njemačka tijela, koliko vidimo u čitanju ministra, o toj disertaciji govorili izuzetno kvalitetno. Prema tome, da li se neko može služiti sa tekstovima koje je prije napisao, ako i objediniti ih u jednoj jedinstvenoj knjizi koja onda obogaćena sa 5-7 poglavlja, ja mislim da bi više ljudi se suglasilo s tim da je to dopušteno i da je to u redu. Autoplagijat kao pojam nije ušao u etiku, dakle pravilnik o etičkom ponašanju Zagrebačkog sveučilišta. Neki to htjeli. Iako su neki to htjeli, ali većina to nije htjela jer je smatrala da to nije nešto o čemu treba govoriti u domeni etičnosti ili neetičnosti. Ili su možda htjeli sebe zaštititi na takav način. Ili sebe zaštititi, nemam pojma. Ali nije bitno. Ja kažem da nešto što je čovjek, moje osobno mišljenje, da doktorat za razliku od Hrvatske, gdje moraš doktorirati da bi krenuo dalje, je notorna glupost. Doktorat je kraj karijere. I u doktoratu čovjek mora reći šta je u životu postigao. To je moje mišljenje. I ja bi to apsolutno preokrenuo i tako razmišljaju Amerikanci. Doktorat, očekujemo još u Americi vidite, nema nikakvog doktorata, to ne postoji. Dakle, u biomedicinskim krugovima vi ste doktor i kad ste doktor vi ste dostigli svoj maksimum. A da li vi želite još i doktorirati u nekom području, to je vaša osobna volja, to nije nikakav uvjet. I ljude se onda na koncu vjerojatno je za nekog relevantnog znanstvenika. Ljude se na sveučilištima vodećim u Americi cijeni po tome da na koncu dobe počasni doktorat, kao što je to katkad uobičajeno na Zagrebačkom sveučilištu, iz političkih razloga, ne znanstvenih razloga. Trebalo bi doktorat se davati kad je neko nešto u znanosti ozbiljno postigo, onda bi na koncu trebali imati status doktorata. Pazite, meni se čini da je važno da ovdje razumijemo o čemu govorimo, a ne riječi koje upotrebljavamo. Riječ autoplagijat, istina, još
još nije ušla u hrvatski jezik, ali mi se pojednostavljamo, kao što ministra na temelju odluke saborskog odbora nazivamo plagijatorom, tako danas govorimo o autoplagijatu. Postoji nešto što se zove suvišna, to jest dvostruka i višestruka publikacija istovjetnog znanstvenog rezultata bez adekvatnog navođenja. Naravno loše da neko na temelju istog rada dobio 2 titule. To bi sigurno bilo loše. Točno. Ali to ne znamo da se to dogodilo. To još ne znamo da se dogodilo. Ali zašto otvoreno o tome govorimo i na neki način smo već stvorili sliku o javnosti. Vjerojatno sad javnost očekuje samo da cijelu priču zamotamo i da čovjeka spalimo na lomači na Markovom trgu ili barem da oni dobiju priliku da ga gađaju trulnim paradajzom. Mislim da sad zaista pretjerujete. Radi se o tome da ne možemo staviti pod tepih etički propust dvostruke publikacije bez navođenja izvora, tako što ćemo reći, evo to plagijat, ta riječ ne postoji u etičkom kodeksu Sveučilišta u Zagrebu. Postoji kao dvostruka ili višestruka publikacija, kao pojam koji se navodi kao znanstvena prijevara i nepoštenje u etičkom kodeksu Odbora za etiku u znanosti i visokom obrazovanju. Ja imam još dokumenata, prvi od njih je... Oko toga će se vjerojatno apsolutno svi složiti. Ako je neko na temelju istog rada dobio 2 titule, napravio je veliku prijevaru. Ali mi ne znamo da se tako nešto dogodilo. Pazite, nije samo rad problematičan ako je netko dobio 2 titule. Nego ako ja na temelju jednog rada ili jednog znanstvenog rezultata to prikažem kao svoja 3 znanstvena rezultata i onda recimo idem u izbor pa navedem da sam objavio 3 rada, a zapravo se radi o jednom radu. I to nigdje ne spomenem, to je prevara. Ja sam siguran da će se akademik Vukičević sa mnom složiti da su izvorni članci morali biti navedeni u konačnoj disertaciji, odnosno u knjizi koja je od njih složena. Jel se slažemo? Moraju biti navedeni. Ja kažem opet, ne znam sadržaj, ali pretpostavlja se da naravno ono što čovjek piše, ako je to negdje objavljeno, da se to spominje. Treba biti navedeno. Ja ne znam je to navedeno. Prijavitelji, oni koji su napadali ministra Barišića, zapravo i sami su izloženi prijavama u ovom trenutku, neki zbog toga što u javnosti neetično vode, opet ću upotrijebiti istu riječ, možda i ona pretjerana kao riječ plagijat, hajka. A evo sad vaš kolega Janović je izložen također napadima, čak je saborski zastupnik u Saboru mahao njegovom praznom knjigom na temelju koje je on navodno ostvario neke probitke, a knjiga de facto nije postojala. Je li to nekakav protuudar ili ima nešto u tome sve? Ja mislim da je protuudar. Nažalost, etičke stvari se rješavaju u tišini i u spokoju, daleko od očiju sveučilišne i druge zainteresirane javnosti. Tako je to trebalo izgledati 2011. Tako je to trebalo izgledati i sada. A način na koji se govorilo u Saboru, konkretno zastupnik Ivan Vilibor Sinčić, koji je o tome govorio, pred kamerama. Sam način o kojem je govorio pokazuje da ne razumije o čemu se radi. Ovo bi nam zahtijevalo još barem 5 minuta eksplikacije o čemu se radi. Ja sam duboko uvjeren da moj kolega Janović neće snositi nikakve posljedice, da se neće utvrditi čak niti minorni propust. U ovom trenutku naravno to moramo stati. Moja kolegica je spremna ovdje preuzeti mikrofon. Hvala vam na sudjelovanju u još jednom studiju uživo. A vas, dragi gledatelji, pozivam da pogledate još jednu središnju informativnu emisiju i da saznate što se doista zbiva u Hrvatskoj. Doviđenja.